Pozdrav svima, ja sam Filip Dizdar, glazbenik i režiser, a vi gledate treću epizodu druge sezone VIP-ove YouTube Akademije. Danas ćemo pričati o tome kako odabrati glazbu za vaš YouTube video. Imajte na umu da glazbena podloga, točnije zvuk koji ide ispod vašeg videa, je 50% dojma cijelog videa, tako da odličan video sa lošim zvukom najvjerojatnije neće ostaviti baš tako odličan dojam. Ja osobno dajem veliku pažnju u biranju pjesama i zvukova koje koristim u svojim videima i danas ću vam pokušati pokazati i dati neke savjete koji su meni, recimo, jako puno pomogli. Jedno od prvih pravila koje sam naučio dok sam radio na radiju je da ne pričaš preko pjevanja. Mislim da je ista stvar i kod videa, pogotovo ako je pjesma na istom jeziku na kojem vi pričate, dobivate zapravo situaciju gdje je gledatelj i slušatelj je zbunjen. Znači, odvlačite mu pozornost od vas i onog što vi govorite, a to nikad nije dobra stvar. Mislim da je uvijek najbolja opcija pjesme koje nemaju nikakav vokal, niti izraženu melodijsku liniju. Znači, meni osobno najviše su funkcionirale pjesme koje su zapravo, možemo ih nazvati ravno i zapravo stvaraju jedan monotoni feeling. Na taj način ih možete koristiti dugo kroz razgovor, a da ne odvlače previše od razgovora. Ja osobno jako sam onako temeljit za seriju Isti san. Prvu sezonu sam 2 tjedna tražio pjesme koje će zapravo se koristiti kroz 10 epizoda i tako je dati nekakav glazbeni identitet i tu mi je recimo jako puno pomogla stranica Incompetech. To je stranica gdje je zapravo sva glazba besplatna, neke pjesme možete jednostavno skinuti, koristiti kako god želite, a za neke pjesme će biti potrebno kopirati link koji se nalazi kraj tih pjesama. To jest nekakav mali opis autora ili nečeg sličnog koji morate onda staviti ispod vašeg videa. Odličan resurs za skidanje pjesama je i YouTube-ova galerija pjesama. Mislim da će mi montažer staviti link tu. Zašto je odlično? Zato je od svih ostalih besplatnih stranica ova se najčešće update-a. Stalno dolazi nova glazba. Možete tražiti pjesme po feelingu, po trajanju, po stilu glazbe, po instrumentima koji se sviraju. Znači imate veliku slobodu da nađete točno stvar koja vam paše vašoj sceni. Još jedna zanimljiva stvar kod YouTube-ove galerije je što odmah uz ponudu svih mogućih pjesama imate i tab gdje možete tražiti zvučne efekte. Ja osobno ne koristim toliko često YouTube stranicu za efekte. Ono što ja koristim je freesound.org. Sav sadržaj uploadaju korisnici, besplatan je, znači može se sve downloadati. I isto ima jako puno toga lošega, ali s obzirom na to uploadaju korisnici ima stvarno nekakvih dragulja, zvukova koje nećete sigurno naći nigdje drugdje. Koliko para, toliko muzike se definitivno može primijeniti kod ovih stranica sa besplatnom glazbom. Ima super pjesama, ali da bi došli do njih ćete morati preslušati sate i sate groznih pjesama. Ali tu postoji jedna opcija, stranica koju ja često koristim, koja se plaća i koja ima, znači, puno višu kvalitetu pjesama, je Audio Jungle. Za nekakvih 15 do 25 dolara možete dobiti Music License Standard. To znači da vi tu pjesmu možete objaviti u jednom videu. Možete ju dati na download ili distribuirati maksimalno 10.000 primjeraka i ne smije se koristiti na nikakvim live prijenosima na televiziji. Sljedeća opcija je Music Broadcast licenca. 1 milijun koju plaćate duplo više, znači imate sve ono što imate i sa osnovnim paketom, ali imate uz to još priliku izvoditi pjesmu na nekakvom streamingu koji gleda publika do 1 milijun ljudi. Ako platite troduplo ili nešto više, dobili ste Music Mass Production licencu koja vam pruža sve ono što je prošle licence, ali možete distribuirati pjesmu na bilo kakvom mediju neograničeno. Ok, sad već plaćate ozbiljne novce i kupujete Music Broadcast 10 milijuna licencu koja vam omogućava sve ono što ste imali prije, samo ovaj put možete streamati pjesmu do 10 milijuna ljudi. I za kraj, ako vam se pjesma znači toliko sviđa da jednostavno ne možete bez nje, želite imati doma, da se možete pustiti u bilo kojem trenutku, onda kupujete dozvolu Music Broadcast and Film. To znači da pjesma je vaša, možete slobodno koristiti u svom filmovima, možete zarađivati od nje, znači pjesma kompletno u vašem vlasništvu. I naravno postoji slučaj da vam se jedna od ovih pjesama koje se kupuju nađe nekako zabunom na kompjuteru i vi dođete u napast da iskoristite.
U tom slučaju neće vas odmah izbrisati, ali ćete dobiti upozorenje od YouTube-a, to jest vlasnika prava pjesme, nakon što uploadate vaš video, da je on svjestan da vi koristite pjesmu koja se inače plaća, koja ima određena prava i da postoji šansa da će vas u budućnosti tražiti licencu. Jedini problem koji ćete imati je da ako koristite pjesmu na kojoj neko polaže autorska prava ili znači nekakvu poznatu pjesmu i za to je zaslužan YouTube-ov Content ID. Ako koristite tuđi autorski rad na koji neko polaže prava, nakon uploada su vam 3 scenarija moguća. Prvi je da će vam video biti dopušten iz nekog razloga, znači najčešće ako autor, ne znam, tipa imamo primjer, mislim da je Pharrell dao svoju pjesmu Happy da je svi slobodno koriste. Druga opcija je da će vam video biti blokiran ili izbrisan. To je u slučaju da autor sadržaja pjesme jednostavno ne želi da se pjesma na taj način širi dalje. I treća opcija je, koja je recimo jako česta, je da vam vlasnik pjesme videa ponudi da zapravo dijelite monetizaciju. Na taj način dio zarade od videa ide vlasniku prava. Ako ste baš inatljiva osoba i ne želite odustati od toga da stavite shape of you na vaš make-up video, postoje i načini na koji možete zavarati Content ID, iako ja vam osobno to ne bi preporučio jer ne znam što u konačnici možete dobro izvući iz toga. Uvijek vam postoji opcija da kontaktirate izvođača čiju pjesmu želite koristiti. U tom slučaju će vam biti dopušteno besplatno ili ćete se dogovoriti za nekakvu naknadu. A ako vašem kanalu odgovara klasična glazba, onda imate sreće jer glazbena prava ističu nakon nekakvih 90 godina, može varirati, što znači da hitovi koji su radili Bach, Mozart, Vivaldi su sad uglavnom besplatni za korištenje. Ali isto tu treba biti pažljiv jer iako su te pjesme bez prava i možete koristiti u vašim videima, ono što je zaštićeno su izvede tih pjesama, znači određene snimke orkestra, tako da moja preporuka što se tiče klasične glazbe koju bi koristili je da ju ne skidate direkt sa YouTube-a, nego da ju skidate sa nekih od ovih besplatnih stranica, jer tamo možete zapravo naći jako kvalitetne izvedbe i pritom vas niko neće moći tužiti da ste uzeli neki autorski rad. Naravno, postoji opcija da sami radite svoje glazbene podloge. Ako niste glazbeni, znači ako ne vladate nekakvim instrumentima, super opcija su vam GarageBand, gdje imate zapravo opciju i snimati instrumente i raditi pjesmu zapravo od ničega preko mobitela. I Maschine, to je više nekakav sampler gdje vi zapravo loadate razne zvukove i onda se igrate dok ne dobijete nekakvu pozadinsku melodiju. Zašto preporučam to dvoje? Zato je vama, pogotovo za dijalog, ne treba vam pjesma koja previše ima razvijanja, koja previše ide gore, dole, lijevo, desno, jer će vam odvući vam pažnju od atmosfere razgovora. Znači, ako imate jako direktan, napet razgovor i glazba vam cijelo vrijeme ide malo gore, malo dole, ubit će atmosferu. Tako da sa Mašinom recimo možete vrlo lako si napraviti podlogu, nekakav beat preko kojeg se može pričati. To je bilo sve za danas, a ako imate neka pitanja pišite ih dole u komentare. Ja sam bio Filip Dizdar, mislim i dalje sam. Pozdrav svima i do nekog sljedećeg puta.